Evo, ovdje piše dobrodošli na Viber ili ti welcome na Viber. Dobar dan i dobrodošli u 5. epizodu Android za početnike. U današnjem klipu pokazat ću vam kako instalirati i skinuti Viber. Kao što svi znamo, Viber je aplikacija preko koje možemo da razgovaramo i dopisujemo se sa ljudima. Viber možete skinuti na telefonu, ali također možete skinuti na vašem računaru. Čekamo da se skine aplikacija. Kad se aplikacija skinula, čekamo da se instaliramo, isti proces kao i za ostale aplikacije u prošlim epizodama. Kada se skinula aplikacija, idemo na Open. Evo, ovdje piše dobrodošli na Viber ili welcome to Viber. Sada ovdje izaberete vašu lokaciju, on upravo učitava iz kog mjesta dolazite. I ovdje ukucate vaš broj kako biste potvrdili vaš account. Zatim će vam stići ovdje sigurnosni kod ili će da vas pozove. Kao što vidite, mene je zvao. I automatski mi aktivira Viber. I ovo je vaš Viber. Ovdje su vaši kontakti. Ovdje ljudi koje ste zvali, naravno ja sam sad instalirao. I ovo je vaš chat. Ovdje možete tražiti neke pozive određene. Zatim sa strane imate podešavanja. Imate Viber Out, Ticket Market i tako dalje, znači možete da gledate šta se imate ko nije do sada koristio Viber. To je bilo otprilike to, nadam se da ste nešto naučili i vidimo se u sljedećem klipu Android za početnike. I hvala svima što ste gledali ovaj video, ako želite da naučite nešto više o Android telefonima, obavezno kliknite na subscribe.